Film je jako težak i dira u jednu problematiku koja je ostala dugo zapretana, prekrivena propagandama i slično. Film je dirno u jedan trenutak povijesti koji je znakovit za nas Hrvate, za Katoličku crkvu i za komuniste. Tito je prikazan u ovom filmu premoćan, a on to nije bio, jer iza njega je stajao režim, stajala revolucija. Kao što smo vidjeli Staljin i druge, nije to slučajno, one biste. Ali Alojzije je prikazan kao jedan dobri, jedan vjerni, jedan katolik čovjek evanđelja koji nije uzmicao. Dakle, sve ono što je prošao, ništa on ne niječe. Ništa se on ne ustručava, ali ostaje vjeran svom evanđelju i ne boji se jednom čovjeku koji se proglasio neprijateljem njegove vjere, njegove crkve, pružiti krunicu, pružiti pouku, pružiti i probuditi u njemu i ti si Hrvat, i ti si katolik, i ti si kršten. Dakle, film je lomljenje jedne ideologije i nastajanje, šta ja znam, nečeg novog. Evo, u filmu će možda ljudi izabrati, vidjeti, otkriti možda što do sad nisu i tako, jer ljudi se rado protiv crkve javljaju i sude joj i slično daju izjave, ali ovaj film ne da površnu izjavu čovjeku izreći, ne da ovaj film nekako olako definirati ovo razdoblje povijesti. Ja mislim da je prikazano bitno što je važno za nadbiskupa i njegovu vjeru, njegovo suđenje, njegovu patnju i bol. Ja mislim da tu trebamo naći neupornost i žilavost partizana, ateista, već snagu čovjeka koji svjedoči za Isusa. Mi kao kršćanski narod okrenuti prema baš ovom svjedočanju nastavljamo svjedočiti i u ovom vremenu koje nije nimalo povoljnije za crkvu od onog. Film je koristan, film umara. Umara jer treba baš razmišljati dugo o svakoj riječi, o svakoj sentenci, o svakom tom dijalogu ili ne da se ništa istrgnuti. To je onako jedna cjelina koja obrađuje teško razdoblje i trenutak povijesti, ali Bogu hvala da smo imali tako moćne ljude kao što su bili kardinali i drugi biskupi. Hvala.